Dan, ja sam Sanja Bužinkić. Pročitat ću vam jednu priču iz svoje zbirke Čarobne cipele. Zvijezdica. Bila je jedna malena zvijezda. Najviše od svega voljela je promatrati život na zemlji. U tome je uživala. Planine i nizine, udaljeni gradovi i krajolici pod snijegom, sve to vidjela onim posebnim zvijezdanim pogledom koji usprkos noći vidi daleko i razumije mnogo. Dok jedne večeri oblaci puni kiše nisu prekrili nebo i zvijezda nije vidjela ništa osim sivih oblaka. Zvijezdica je bila tužna i zamalo je zaplakala. Onda je srela mjesec. Mjesec je bdio nad zvijezdama i pokazivao im je put kao što dobri pastiri bdije nad svojim ovčicama. Mjesec je tješio malenu zvijezdu. Zvijezdice, prijateljice, ne tuguj, zar ne znaš da su zvijezde iznad oblaka? Oblaci su ispod tebe, oni su prolazni. Pretvorit će se u kišu i pasti na tlo, opet ćeš imati svoj divan i jedinstveni pogled na zemlju, a zvijezda će uvijek biti i svojim će sjajem zadivljavati prolaznike i nadahnjivati umjetnike, jer zvijezde su iznad oblaka. Tako si ti, mamina zvijezdica, tješila mama Karolinu, i ti si posebna. Toga da si danas tužna, sutra se nećeš ni sjećati. Ali Marko je Anu pozvao na kolače i dao joj novu loptu. Ani, a ne meni, bila je Karolina neutješna. Zazvonio je telefon. Karolina se javila. Trenutak poslije obuvala je svoje role. Cijeli razred je već na igralištu. Mogu ići? Pitala je ozarena lica. Naravno, viknula je mama iz sobe. Koliko će još takvih kiša i kišica biti prije no što moja zvijezdica odraste, mislila je mama, dok je gledala kroz prozor kako se Karolina udaljava niz ulicu. Djevojčica se smiješila, a maleno joj je lice nalikovalo na maleno sunce koje obasjava cijelu ulicu.